Pitanje i mortalitetna statistika je jako važno ukoliko želimo promatrati morbiditet naše nacije. Izloženi smo globalnoj pandemiji, bilo je potpuno izvjesno da će ona povećati određenu stopu mortaliteta u Republici Hrvatskoj kao što povećava i diljem svijeta. Ono što je bitno, mi smo se od početka priklonili načinu računjenja te mortalitetne statistike na osnovu preporuka Svjetske zdravstvene organizacije i ECDC-a, svjesni tada da postoje određene, na neki način, nerazumijevanje suštine problema. Stoga smo se u jednom trenutku, a tome svi svjedočite, odlučili ipak podrobnije analizirati tko je umro od, a tko je umro sa COVID-om. Pogotovo je to postalo važno kad se promijenila mortalitetna slika bolesti, kad su počele dominirati neke druge podvarijante virusa, one blaže, tako da su one ugrožavale poglavito one starije. U tom kontekstu prilagodili smo se, imamo elemente koji ukazuju na broj oboljelih od i broj oboljelih sa, međutim, proći će još dosta vremena da bi se u okviru evaluacije mortalitetne statistike napravile određeni proračuni, tzv.